Moja torta sastojci potrebno je 700 g kisele pavlake, 300 g prah šećera, 100 g marela, 1 banana, 400 g piškota, 1 šlak priprema u činiju, stavite kiselu pavlaku i prah šećer to sjedinite. Zatim na pleh poređati piškote i preko fil od pavlake i prah šećera. Zatim na fil posuti marele. Preko ide red piškota opet fil. Zatim poređati preko iseckanu bananu i prekrite tortu šlagom. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.